bi ljudi mogli hodati po žeravici, mi moramo napraviti pripreme. Pripreme se sastoje od dva dijela. Prvi dio odrađuje energetske pripreme, majstor vatre 30 dana prije samog seminara radi razne energetske vježbe za sretan i siguran prolazak svih današnjih sudionika. Druga stvar, prvi uvijek u svetu vatru ulazi majstor vatre i njegova želja zbog koje hoda je upravo sretan i siguran prolazak svih današnjih sudionika. Da bi mogli hodati po žeravici, mi moramo preći iz fizičkih zakona u duhovne zakone. To znači da u fizičkim zakonima ovdje na planeti Zemlji trenutno postoji muško-žensko, toplo-hladno, noć-dan. Da bi mogli hodati po žeravici, mi trebamo postati jedno s vatrom, da nas ona sretno i uspješno provede po toj užarenoj crvenoj žeravici, crvenom tepihu na nekih 800 do 1000 stupnjeva. To se radi u ovih pripremnih 10 vježbi gdje se mi upravo povezujemo sa elementom vatre. To povezivanje je ključ uspješnog hodanja po žeravici. Hod po žeravici ima jedan možda ljepši naziv, životno pročišćavanje elementom vatre uz mogućnost hodanja po žeravici. Nitko od ovih sudionika danas, koliko ih ima 20-30, nije dužan hodati po žeravici. Odluka da uđemo u žeravicu na 1000 stupnjeva se donosi u zadnji trenutak. Zašto hodati po žeravici? Pa ljudi imaju fenomenalne rezultate nakon hodanja po žeravici. Prvo, zdravstveni razlozi, zato što dole na stopalu imamo akupunkturne točke svih naših organa u tijelu. Za akupunkturu su svi čuli i to je medicinski dokazano. Svi su čuli za dobrobiti bosonog hodanja po žeravici. Znači, nakon hodanja po rosi, travi i kamenju, ljudi se osjećaju bolje. Zašto? Jer stimuliraju te točke na stopalu koje su povezane sa svim našim organima. Ali za neki dugotrajni oporavak je potrebno duže vrijeme. Da bi imali kraće vrijeme za rješavanje nekog problema ili bolesti, mi hodamo upravo po vrućoj žeravici. Jer žeravica stimulira trenutno sve naše organe i nestanak nekih dugogodišnjih tegoba i bolesti nije čudo, nego neka normalna za nas pojava. Od 20 ljudi svako ima svoj životni put i neki trenutak u kojem je svakoj osobi najvažnija neka od tih stvari. Nekome je najvažniji novac, nekome su najvažnije financije, ali to je isto novac, nego im je bitna ljubav. Znači, prava i iskrena ljubav. Neki nemaju stan, ljudi nemaju osiguranu egzistenciju i to im je jako bitno da riješe tu situaciju. Onda odnosi u obitelji, odnosi među partnerima, to su ne hobiji, to su neke od točaka koje sa vatrom možemo riješiti. Zašto? Pa osnovna zadaća naše svete vatre je da nam otvori nove puteve u našem životu. Mi ljudsko tijelo možemo liječiti sa 4 elementa: zemlja, voda, vatra, zrak i eter. To smo učili u osnovnoj školi. Svaki od tih elemenata vi možete onečistiti. Zrak u gradovima je pun smoga, onečišćen je. Zemlju možete onečistiti s naftom, recimo. Rijeke možemo onečistiti, ali vatru upravo ne možemo sa nijednim elementom onečistiti. Da 100 ljudi dođe bolesno na vatru, vatra nije onečišćena. Upravo zbog toga s vatrom možemo raditi i te velike promjene kod svakog čovjeka. Zato mi kažemo da nakon hodanja po žeravici, drugo jutro osoba nije ta ista osoba koja je bila dan prije. Vi po prvi put u svojoj obitelji hodate po žeravici. To znači da vi mijenjate genetsku strukturu svojih predaka. Prvi u obitelji. Ako bi gledali sa stajališta vibracije, vi počinjete vibrirati u nekom čišćem i drugačijem ritmu. Vi na taj način mijenjate cijelu svoju obitelj. To je kao kamenčić koji bacimo u neku rijeku ili u more. On počinje širiti one valove. Znači, prvi val smo mi, naša uža obitelj koje najviše dotičemo, a daljnji valovi su naši prijatelji i poznanici.